je kao Bog, što ti me znači, poruka sveta, povješu na mjeći, ali tvoj sveti da nas nas uči, s tobom smo u njegu svi zalajači. Poštovani gledatelji televizije Šibenik, dobra vam večer, hvaljen Isus i Marija. Na ovoj TV postaji vrijeme je za još jednu vjersku emisiju Riječ nade. Ušli smo u vrijeme došašća, ušli smo u vrijeme priprave za svetkovinu Božića. U nastavku ove emisije, odmah na početku, pogledajte kako je bilo na prvu nedjelju došašća u župi Šubićevac. Župna zajednica na Šubićevcu u prošlu nedjelju imala je radost krštenja Jakova Juranića, petog djeteta u obitelji Krešimira i Dijane. Sakrament krštenja preko misnog slavlja podijelio je šibenski biskup Tomislav Rogić, a koncelebrirao je i gardijan na Šubićevcu fra Mario Radman. U homili biskup Rogić kazao je kako je došašće vrijeme vježbanja nade, iščekivanje dolaska spasitelja, priprema za njegov drugi dolazak kako bi nas našao spremne i dostojne da stanemo pred njega. Kaže sveti Pavao u poslanici da moramo živjeti kako bi dočekali Isusa Krista dostojni kao djeca svjetla. Da ne dopustimo da se u nas nikakav mrak uvuče. Da živimo kao djeca svjetla. Znači, ako mi savjest kaže ma to neće biti dobro, s time ćeš nekoga povrijediti, ako to napraviš, ako to kažeš, zalaziš u tamu, onda to neću, jer želim živjeti kao dijete svjetla. I onda najljepša rečenica možda danas iz Božje riječi kaže kako sve to objediniti, kaže zaodijenite se Krista. Kad nešto obučemo na sebe, neki sad ide zima pa ćemo obući kapute, i onda će to biti naš izgled, taj kaput u koji smo se obukli. Jeli? A na taj način da se zaodijenemo Kristom. Što bi to značilo? Zaodijeniti se Kristom. Što mislite? Jesmo li se mi do sada ikada zaodijenuli Kristom? Jesmo. I danas ćemo malog Jakova zaodijenuti Kristom. A to je sakramena svetog krštenja. Biskup Tomislav Rogić naglasio je kako je obitelj prva škola čovječnosti, ljubavi i sebedarija. Ta vjera, taj odnos prema životu, živi se i prenosi u obitelj. Obitelj predstavlja Božji plan s čovjekom, stvorenim na sliku Božju. U obitelji se rađa život, razvija i odgaja. I obitelj je, tako kažu još dokumenti drugog Vatikanskog koncila, obitelj je prva škola čovječnosti. Neću nikada zaboraviti, dozvolite mi da napravim malu priču. Jedan doživljaj iz jedne župe gdje sam nekoliko godina služio u Lici. Bio sam u blagoslovu obitelji. I u toj kući u obitelji gdje sam se našao, bila je djevojčica, šesti razred, iz susjedne kuće. I s nama se molila i sad će nas ona odpeljati u svoju obitelj. I gazdarica, domaćica ovdje gdje smo bili, ona joj nudi jedan bombon da uzme. Nudi joj, kako su dobile one nekakve italijanske, to je jedan. Jel? A ona neće, nikako zahvaljuje se. Ma kako nećeš uzeti dijete te dobi da neće uzeti? Ma ne, ne, ne. I ova susjeda se sjeti, ja nisam tada ni znao, ona njoj izbroji šest i daje joj šest. I ova odmah primi i zahvali se. Meni sad čudno. I otrči kući. I sad mi dolazimo kod njih. Njih je šestero bilo. Ona je bila najstarija. Ako nema da podijeli svakome od braće i sestara po jedan, neće uzeti ni za sebe. A kad je dobila koliko njih ima, onda je radosno uzela i odmah išla podijeli. E to je slika obitelji koja je škola čovječnosti, koja je škola ljubavi, koja je škola dobrote, sebedarije. To su lekcije koje se ne daju iz knjiga naučiti. To su lekcije koje uči obitelj, ono obiteljsko ognjište. Ono što smo svi bez truda
ponijeli iz svojih obitelji. Ono što su roditelji pozvani danas svojoj djeci dati i što će značiti puno više za njihov život, odgoj i odrastanje od bilo kakvog drugog dara. Obitelj Juranić zahvalio je na prihvaćanju života jer time svjedoče svoju vjeru u Božju providnost i Božju ljubav za čovjeka. Sa obitelji Juranić, koja danas krsti svoje peto dijete, smijem još biti toliko osoban, i ja sam peto dijete, pa mi je to onda posebno drago. Jednom isto na jednoj župi, kad su roditelji došli krstiti četvrto dijete, ja kažem, e kad bude krštenje petog djeteta, onda će doći biskup pa će krstiti. On ne, kaže, dosta, četiri nikako više, kaže, ne četiri to. Ja kažem, dobro da su moji roditelji tako razmišljali, vi sad ne bi imali župnika. Oni se onako snužde i kažu, onda dobro. Dakle, malo su se vrata odškrinula. Zahvaljujemo obitelji Juranić, jer svojim prihvaćanjem života svjedoče i svoju vjeru u Božju providnost. Jer svjedoče Božju ljubav za čovjeka. Jer svjedoče život koji se bori sa svim nevoljama i poteškoćama, strahovima, neizvjesnostima s kojima se čovjek uvijek, pred kojima se čovjek uvijek nalazio, a nalazi se i danas. Zar je našim djedovima, bakama ili čak našim roditeljima bilo lakše? Živjeli su u težim uvjetima, ali su se upravo prihvaćanjem života protiv toga borili. I zato u radosti današnjeg slavlja krštenja petog djeteta ne zaboravite. Puno puta se govori kad se poboljša neki standard, kad se donesu neke nove mjere, onda će biti više djece. Neće. Nego će svega drugoga biti i sve će imati smisla kad bude djece. Događaj krštenja petog djeteta na Šubičevcu velik je događaj za cijelu župnu zajednicu. Evo danas na prvu nedjelju do Šašća u našoj župi Svetog Ante Padovanskom na Šubičevcu imali smo tu milost evo, da krštenje primi evo, jedna obitelj Juranić. Pozvali smo oca biskupa, kako je nekako i običaj, biskup se rado odazvao i zasigurno evo, jedan milosni trenutak. Ne samo za tu obitelj evo Juranić, nego i za našu župnu zajednicu. Jedan divan primjer evo ostalim roditeljima i da vide kako otvaranje životu i daru života, kako Bog za sve ne daće poteškoće koje imamo u životu, Bog daje svoje milosti da možemo nadvladati. Pa evo tako i ta obitelj i sve obitelji, evo mislim da tu za našu župnu zajednicu jedan trenutak i nadam se da će to biti poticaj i drugim roditeljima. Ima li u ovoj župi obitelji s više djece? Kako stojite po pitanju demografije? Pa, evo, imamo dvije obitelji sa pet djece. Ostalo je to četvero, troje, dvoje, jedno. Tako da, možemo reći da ima djece, ali evo, naravno da je to sve manje, evo, kako što je biskup rekao i u propovjedi. Evo, koliko stvarno te primjer obitelji sa više djece su primjer i opstanka, evo, i u Hrvatskoj je općenito. Koliko čovjek se bude otvara životu, toliko Bog da i svoj blagoslov. Evo, pa nadam se da će to biti, kao što sam rekao, jedan poticaj za danju našu župnu zajednicu. Evo, iskoristit ću ovu priliku, pa možete li najaviti došašće advent u ovoj župnoj zajednici? Vidim da imate bogat duhovni program. Pa je, evo, baš danas na prvu nedjelju došašća, na večernjoj misi će nam doći Veseljko Kralj, evo, jedan gospodin koji ima svoje prekrasno svjedočanstvo, otac sedmar opet djece, apostolat vrši kao laik i izdao je knjigu koji će započeti tu duhovnu obnovu. Pa onda, evo, iduće nedjelje dolazi nam Goran Čurković iz Međugorja, koji opet ima i svoju priču. Pa dolazi jedan bračni par na treću nedjelju Došašća iz Zagreba, Radonić, i četvrta nedjelja Došašća, jedna molitvena zajednica svete obitelji iz Osijeka sa svojim duhovnikom patrom Sebastijanom Isusovcem. Evo, želi smo nekako kroz ovo Došašće pružiti i župljanima, evo to divno primjer svjedočanstva, jer kršćanstva je upravo temelj tog svjedočanstva. Ako nema svjedočanstva, evo uzalud je nekako i naša vjera. Upravo smo željeli na tome da ne samo evo da tu teoriju i znanje, nego konkretno da vidimo da Bog konkretno djeluje na pojedinim ljudima, posebno
ako su zaglibili u svom životu, krenuli krivo, kako Bog ispravlja i postaju jedni, evo, širitelji, svjedoci, kao prvi kršćani, evo, onih doba progonstva. Tako da mislim da će ta duhovna obnova biti jedan poticaj, jednu dublju izgradnju i žive vjere, evo, u našoj župnoj zajednici. A da bi vjernici ostali budni u Odošašće, tu su i mise zornice. Tako je, evo, mise zornice u 6:30 svako jutro, osim nedjelje, isto jedan poticaj, to je jedan i običaj u župi. Tako da, evo, nastojimo kroz tu budnost, kroz jednu žrtvu, stvarno pripremati se za Kristov, evo, rođendan, dolazak, ali i onaj drugi dolazak što iščekujemo kao kršćani. Posebnost vremena Došašća ili Adventa su mise zornice. Mi smo bili na misi zornici u župi Svetog Petra na Vidicima. Brojni vjernici grada Šibenika ovih dana sudjeluju na misama zornicama. Ta misna slavlja simboliziraju budnost kršćana u vremenu priprave za Božić, ali i budno iščekivanje konačnog Isusovog dolaska na kraju vremena. Mise zornice obilježava budnost i radost. Prvo, vezano za zornice i Šibenik, ja sam neki dan saznao da su zornice na Vidicima počele prve u Šibeniku. Dakle, u vrijeme rata fratri su počeli baš ovdje sa zornicama i drago mi je to bilo spoznanje. Vrijeme adventa i vrijeme zornica su jedno posebno vrijeme i posebno drago ljudima vrijeme. Vrijeme adventa je također pokorničko vrijeme, znači nekako kopira malo korizmu. I kao pokorničko vrijeme zahtjeva od vjernika, odnosno vjernici traže sami učiniti jedno dobro djelo, jednu lijepu stvar, neku simboliku, dati više pokori. U tom smislu vrijeme adventa je vrijeme budnosti i zornice na najbolji način odgovaraju upravo biti budan. Znači, traži se od čovjeka da ide na vrijeme spavat i na vrijeme se probuditi. I na takav način, dakle, ujutro rano, već u 6 sati, početi sa misom, sa pjevanjem, znači svaki dan počinje dobro. Evo, u tom smislu, zornice su jedan jako lijep poticaj svakom čovjeku da svoju vjeru istražuje i da dan počinje slušanjem Božje riječi. Vjernici ističu da su im mise zornice slavlja koja ih na poseban način približavaju Kristu i otajstvu Božića. To meni je predivno dan za počet, jutarnjom misom i ispunjena sam, to mi je ispunjenje, tako počinjen dan i sve drugačije ide. A je li vam falu zornice u onom periodu kad ih nema? Pa možda u početku da, kasnije već se čovjek nedostaje, naravno da nedostaju. U samom početku, kasnije naravno ide se on u drugu rutinu i tako. Rekli ste susret s Gospodinom na ovim misama, što je na njima posebno da čovjeka nekako još dublje približe Gospodinu? Pa sama ona jutarnje započinjanje s pjesmom, osjeti se to jedno iščekivanje, osjeti se ta žudnja za Gospodinom, samim jutarnjim dizanjem rano onako, ja osobno barem tako se osjećam sad, a mislim da i svi, pa vidi se po posjećenosti. Kažu da se to ne da opisati riječima, nego treba doći vidjeti. Da, upravo tako. Upravo tako. I vi redovito sudjelujete na zornicama i zbog čega rado dolazite na ove mise? Pa rado dolazim jer uvijek je to susret s Gospodinom i posvijestim odmah na početku dana tako rano da je on s nama, da on sa mnom odlazi na posao i obitelj i među prijatelje i evo to je jedna radost, velika radost. Kakve su zornice priprema za svetkovinu Božića? Jesu li one dobra priprema? One su najbolja moguća priprema, tako da, evo, ja preporučujem svakome da dođe, da ide. A je li se teško dignuti? Nije, najinteresantnije što nije. I izdrži se cijeli 20-ak dana? Izdrži se 20-ak dana. Misa zornica, misa je koja okuplja brojne vjernike, a misa je i koja raspjeva u ranim jutarnjim satima vjernike koji dođu na ovo misno slavlje. Evo, vi ovdje svirate. Koliko vama znači što možete biti na ovoj misi zvornici i koliko znači u rano jutro pjesmom slaviti Gospodina? Pa ja mislim da je najljepši način za Boga slaviti je kroz pjesmu i kroz sviranje i mislim da to puno ljepšava misno slavlje pjesmom i sviranjem. Adventske pjesme, koliko one približuju tajstvu Božića? Pa sve većinom kroz svaku adventsku, kroz svaku nedjelju
svaka ima svoje značenje i točno govore o tajstvu i o stvarima koje su se zbivale. Na zornicama ste redoviti, evo što vama znači biti ovdje u rano jutro na misnom slavlju? Pa započe dan s Bogom i ona kao prikazuje da poslije tame ipak ima i svjetla i time započinjemo dan. Došašće je vrijeme koje traži duhovno buđenje. Mislim da najbolji odgovor na došašće jest da je vrijeme riječi. Mi kršćani jesmo dakle religija knjige, religija riječi, dakle Biblije, Svetoga pisma. I moja preporuka uvijek vjernicima da svoju vjeru temelje upravo na poznavanju Svetoga pisma. Ovo je početak jedne liturgijske godine, jedan novi početak Kristovoga dolaska, tako da najbolji mogući način, onaj koji ja preporučam vjernicima, jest da upoznaju Sveto pismo. I na zornicama stavljamo naglasak na Božju riječ. Zamislite da vam dan, svaki dan počinje sa radosnom vijesti. Dakle, ne sa vijestima sa radija, ne sa tmurnim vijestima, nego sa radosnom vijesti. I jasno, kad ti dan počinje sa radosnom vijesti, onda tako dan se i nastavlja. A da ne kažem cijeli život. Dakle, život jednog vjernika vezan na radosnu Božju vijest postaje radostan život. Došašće u obitelji, kako bi ono trebalo izgledati, koliko je došašće dobra prilika za jednu katoličku obitelj? Evo ovako, prvo što se tiče zornica, dakle na zornicama ja primjećujem da dolaze vrlo često bračni parovi, dakle muž i žena. Po koji put dovedu i djecu, ali dobar način za obitelj jest da evo parovi sami otkriju jedan zajednički rast kao jedan duhovni program, recimo tako cijelo došašće. Osim toga, postoje različite liturgije, recimo tako, obiteljske liturgije koje obitelj, crkva u malom, može razviti u svojim domovima. Recimo, svaka obitelj može subotom ili nedjeljom paliti adventsku svijeću i uz tu svijeću može se razviti jedna liturgija riječi, liturgija svjetla, paljenja, objasniti koju riječ, simbolike, značenja, ime svakoj svijeći, tako da obitelj tijekom adventa itekako može rasti u vjeri i jačati svoje zajedništvo. Došašće ih usmjerava jedno prema drugome, a sve skupa prema Bogu. Itekako, dakle, došašće je ispovijed vjere. Mi ispovijedamo da je Bog u povijesti našoj već došao na zemlju, na svijet, a na isti način došašće je vrijeme u kojem iščekujemo njegovu puninu. Tako da svaki čovjek, svaki vjernik koji traži puninu, svaki bračni par koji želi puninu zajedništva, svoga potpunog smisla, traži da Bog bude dionik toga zajedništva. I tamo gdje Bog dolazi u obitelj, tamo gdje Bog nalazi svoj dom, dakle, svoje prebivalište, tamo se živi iskrenost, živi se radost, živi se ona potpunost koju, ja vjerujem, svaki čovjek traži i čezne za njom. Evo, interesantne su i nedjelje došašća, svaka ima svoje posebno ime i one kao da slojevito vode prema tajstvu Božića. Tako je, radost, mir, nada, istina, dakle to su neke one općenite vrijednosti koje svaki čovjek traži i čezne. Mi upravo s takvim imenima želimo, dakle, davati ime svijeći, ali na takav način želimo da ta vrijednost zavlada među nama. Advent, vjerujem da je najbolje vrijeme da nešto učinimo, da ne spavamo, da ne budemo tromi, nego da te vrijednosti ovim simboličnim paljenjem stavljamo na naše stolove, na naše obitelji, među naše međuljudske odnose. U tjednu koji je pred nama proslavit ćemo i bezgrešno začeće Blažene Djevice Marije, svetkovinu koju na jedan poseban način vi Franjevci konventualci svetkujete. Ta svetkovina dolazi u došašću. Koja je poruka svetkovine i što nam Blažena Djevica Marija govori u došašću? Blažena Djevica Marija, odnosno bezgrešna Djevica Marija, vezana je uz franjevačke teologe. Dakle, tijekom stoljeća franjevački teolozi su jako radili puno na razvijanju upravo teologije o bezgrešnom začeću i vezana je nekako i uz fratre, odnosno franjevačke samostane. Bezgrešno začeće je jedna poruka svijetu da se može zamisliti bolji i ljepši svijet, da se može zamisliti svijet bez grijeha i bez zla.
koji puta vjera ljudi često je u pitanju baš zbog toga bedrešnog začeća i želimo ući u otajstvo Boga samoga, koje je koji puta nedohvatljivo. Ipak, upravo zamišljanje toga boljeg, ljepšeg svijeta dolazi nam preko Marije. Marija nam otvara vrata raja i Bog nam preko nje, bezgrešne, želi poručiti da postoji nešto dobro, nešto lijepo, postoji nešto sveto. I mi kad je stavljamo kao uzor bezgrešnu, mi čeznemo za tim novim svijetom, čeznemo za tim dobrim i lijepim. Evo, u tom smislu želimo slaviti bezgrešnu djevicu Mariju u crkvi. Poštovani gledatelji televizije Šibenika, osobito emisije Riječ nade, poslušajmo evanđelje druge nedjelje Došašća. Iz evanđelja po Mateju. U one dane pojavi se Ivan Krstitelj propovijedajući u judejskoj pustinji. Obratite se jer približilo se kraljevstvo nebesko. Ovo je uistinu onaj o kom proreče Izaija prorok. Glas viče u pustinji, pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Ivan ima odjeću od devine dlake i kožnat pojas oko bokova. Hranom ubijahu skakavci i divlji med. Grnuo k njemu Jeruzalem, sva Judeja i sva okolica Jordanska. Primali su od njega krštenje u rijeci Jordanu, ispovijedajući svoje grijehe. Kada ugleda mnoge farizeje i saduce gdje mu dolaze na krštenje, reče im: leglo gujnje, tko li vas je samo upozorio da bježite od skore srdžbe? Donosite dakle plod dostojan obraćenja. I ne usudite se govoriti u sebi: imamo oca Abrahama, jer kaže vam, Bog iz ovoga kamenja može podići djecu Abrahamovu. Već je sjekira položena na korijen stablima. Svako dakle stablo koje ne donosi dobroga roda siječe se i u oganj baca. Ja vas istina krstim vodom na obraćenje, ali onaj koji za mnom dolazi jači je od mene. Ja nisam dostojan obuće mu nositi. On će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. U ruci mu vijača, pročistit će svoje gumno i skupiti žito u svoju žitnicu, a pljevu spaliti ognjem neugasivim. Draga braćo i sestre, upalili smo drugu svijeću na našem satu, adventskom vijencu, što znači da smo korak bliže proslavi Gospodnjeg dolaska. Pred nas se stavlja lik preteče, najvećeg rođenog od žene, svetoga Ivana Krstitelja. Pozvao ga od krila materina, od utrobe majke imenovao ga, od usta mu je britak mač načinio. Stara izreka kaže: nomen est omen, ime je znak, a upravo njegovo ime jest i njegov životni program. Ivan, Bog je milostiv, Bog se smilovao i onaj dodijeljeni, krstitelj, onaj koji krsti, obraća, vraća. I svatko od nas ima svoje ime, svoj imendan. Bilo bi dobro kada bi povirili u značenje svoga imena i uvidjeli koji je to naš program života i provodimo li ga revno kao sveti Ivan. I kako ga je provodio? Riječju i djelom. Obučen u surove haljine, hranjen onim što priroda daje, Ivan je glas koji viče u pustinji. Ivan je glas, a Krist je riječ. Da bi se riječ izrekla, potreban je glas, no riječ daje smisao tom glasu. Riječ, odnosno sam Krist, je smisao poslanja Ivana i on to ne negira, nego dapače, to pronosi i vrši do kraja. Ti si isto, brate i sestro, glasnik velikoga kralja, poslana raskršća života, ako je smisao tvoga govora riječ, logos, Isus Krist. Što Ivan viče? Obratite se, jer se približilo kraljevstvo nebesko. Prepuna su usta pravednih danas koji pozivaju na obraćenje, a pravo obraćenje, metanoija, je trajna i temeljita promjena. Hod uma, srca i duše za onim koji uvijek nudi promjenu. Kakvu promjenu? Promjenu cjelokupnog bića, ne samo segmenta ili dijela života. Stoga, obraćenje je trajan proces u kojem nitko nije već obraćen ili potpuno promijenjen,
već se nastoji suobličiti slici onoga koji je svet. Dakle, obraćanje nije potrebno samo ateistu, nevjerniku, nego i svakome od nas koji prijanjamo uz Kristovu riječ. Slično je to suncokretu. Otvara se kada iziđe sunce i samo ime kaže kuda se kreće, sunce, tu i cvijet prati pokret. To je poziv i nama da budemo kristokreti, oni koji se obraćaju čitavoga života za onim koji je izvor spasenja i svetosti. Ova ponuda je trajna i kao što u Evanđelju čitamo, dostupna svima. I upravo je Ivanovo krštenje predpoziv za ono što će se trajno ostvariti. Ivanovo krštenje jest obredno čišćenje, svojevrsna priprava za dolazak onoga pravoga. Da bi se lakše shvatila ova razlika Ivanova krštenja, smatram da nam vrlo lijepo može poslužiti Isusov razgovor s Nikodemom. U Ivanovom evanđelju, u 3. poglavlju. Isus se u toj prigodi otkriva govoreći Nikodemu o jednom bitnom predmetu i to o potrebi novog stanja čovjeka u vidu novih stvarnosti koje on donosi. Kazao je da je potrebno se roditi iznova ili odozgo od Boga. I to je temeljna odrednica novoga krštenja u Duhu Svetom. Ivan je samo svjedok i on je svjestan svoje uloge. On samo participira na onome što jest Kristov plan i program i to vidimo i u prvu Kristovu javnu nastupu i pozivu na ostvarenje Božjega kraljevstva koje se događa u trajnoj metanoji, obraćenju i hodu za njim. U ruci mu vijača da pročisti gumno svoje i žito skupi u žitnicu, a pljevu spali. Što je gumno drugo nego iz iskustva, mjesto čišćenja, mjesto koje je potrebno čišćenje. To je tvoje i moje srce. Ono je mjesto u koje i ovoga Božića želi doći on, obećani Mesija. Dopustimo spaliti pljeve našega srca. Očistimo se i skupimo blago koje ne propada, jer gdje nam je blago, ondje će nam biti i srce. Blagoslovljena ova druga nedjelja Došašća u trajnom nastojanju hoda za Kristom. Došli smo do kraja vjerske emisije Riječ nade na televiziji Šibenik. Svakako budite s nama i u iduću subotu u isto ovo vrijeme, te nedjeljom u 16:05 u repriznom terminu. Sve skupa neka vas prati i čuva zagovor naše nebeske majke Marije. Mir i dobro. Prihovile sveti odvjetniče,